Naravno predsjednika uprave Hrvatskih cesta, sve predstavnike medija i naravno sve prisutne ljude koji su danas ovdje, jer smo došli na otvaranje, puštanje u promet ove dionice multimodalne platforme koja je evo prije dosta godina i započeta, tako da smo uspjeli u sve izazove koji su nam bili na putu završiti ovu prvu dionicu koja uključuje i ovaj most, naravno i dva tunela, i danas će se nakon našeg odlaska ovdje to pustiti u promet. Ukupna vrijednost ovih radova je negdje nešto više od 20 milijuna eura, a ono što je bitno je da ova multimodalna platforma koja spaja Omiš sa Splitom, odnosno Trogirom, će na nekim dionicama su već i aktivni radovi, prvenstveno mislim ovo od Splita, Mravinci i TTTS u nekoliko dionica, a Hrvatske ceste će sljedeći tjedan po informacijama predsjednika uprave koji će vam sve tehničke podatke i sve statuse projekata u Splitsko-dalmatinskoj županiji će vam malo kasnije pojasniti, da će se krenuti u raspis natječaja za dionicu prema Dugom Ratu, tih 4,5 km gdje je negdje vrijednost nešto više od 80 milijuna eura. S druge strane, mi smo predvidjeli financiranje ove multimodalne platforme iz europskih fondova u iznosu negdje oko 90 milijuna eura bez povratnih sredstava. Taj poziv će biti brzo raspisan, tako da ćemo mi u ovoj godini raspisati, odnosno i definirati i potpisati ugovor o bespovratnim sredstvima, da se iz ove nove perspektive ova cesta uključi u europsko financiranje, pa ćemo u tom dijelu imati i neko olakšanje, budući da neće se morati država sve zadužiti, odnosno osigurati nacionalna sredstva, nego ćemo od tih 300 i više milijuna eura imati i nešto bespovratnih sredstava za financiranje ovog vrlo važnog projekta.